Haleluja. Možemo sjesti, neka izvori žive vode poteku iz naših života. Evo nas na zadnjoj propovjedi u seriji gdje smo govorili o Božićnome duhu. Ja ću morati samo se vratiti unazad za sve one koji nisu tu bili ili koji nas nisu slušali, da se podsjetimo o čemu smo govorili. Sad kad uz vrijeme Božića konstantno imamo te reklame i te filmove o toj nekome Božićnome, duh Božića, duh Adventa, ono, ta neka, eto, da budemo moralni, dobrostivi, da nekako darivamo, da nekako, ako možemo, zaokružimo ovu godinu kakva god je bila nekim dobrim dijelom. Znate, ono, svede se 360 dana loši, ajmo reći, ovaki, naki, svakak, ja nemam ovi 5 dani to malo zašminkati, zakrpiti i imati taj duh, božićni duh. I pita se, je li uistinu to samo sezona ili postoji cijeli jedan razlog da život bude drugačiji. I govorili smo o tome što uistinu jeste božićni duh i pokupili smo tu priču i tu atmosferu iz jedne neobične priče, a to jeste kada je Nikodem došao Isusu Kristu i pitao ga šta mi je činiti da baštinim život vječni. I onda mu Isus je govorio o nanovorođenju, ali onda je spomenuo jedne stihove o kojem govori da je Bog tako ljubio svijet, da je dao svog jednorođenog sina. I onda smo prvu nedjelju govorili o Božjoj ljubavi. I kakva je Božja ljubav. I izuzetno je važno i bitno da razumijemo kakva je Božja ljubav. Ako ne razumijemo Božju ljubav, mi ništa ne možemo razumjeti dalje. Možemo biti religiozni, možemo dolaziti u crkvu, možemo ne znam šta činiti, ali ako ne razumijemo kakva je Božja ljubav. Jer Božja ljubav nije ni fileos, ni eros, koja traži uznazrad ili koja ide samo sa strašću kada si strastan u vezi nečega. Božja ljubav je agape. Agape koja daje i koja ne traži ništa uzavrat. Za uzvrat. Hvala na pomoći. Lapsus. Ništa ne traži za uzvrat, nego samo daje. I taj koncept Božje ljubavi je nešto što ne možemo razumjeti. To moramo stati na mjesto da mi to ne razumijemo. Ako olako prihvatimo da ja to znam, ja mislim da smo na lošem mjestu. Moramo stajati i sada, bez obzira koliko hodate s Bogom, bez obzira koliko Bibliju poznajete, bez obzira jeste li teologiju, ne znam bilo kakvu, završite, jeste li magistri, doktori, bez obzira gdje ste, jel služite, propovjedate, vodite, slavlje. Ako stojimo na mjestu gdje to lagano prihvatamo, to Božja ljubav, i ne stavljamo se na mjesto da to ne poznajemo, u problemu smo. Jer ta Božja ljubav je nešto što nije prirodno za nas, nego je nešto što moramo iznova istraživati, ispoznavati. I mi, koliko nas god Bog poziva na takvu ljubav, mi ne možemo biti oni koji posjedujemo takvu ljubav. Mi možemo biti samo kanali njegove ljubavi. I to je važno da razumijemo. I onda kad mi nekoga ljubimo agape, Božjom ljubavlju, onda ti ljudi ne spominju više nas, nego slave i hvale ime Isusovo. I kaže da je Bog ljubio tako da je dao svog jedinorođenog sina. Znači, ljubav bez dijela je mrtva u sebi. Ona nema ništa. Ako ljubav nema dijela, ništa od toga. Svi to znamo. Može nam neko pričati koliko god da nas voli, a onda uplete jezikom po nas, onda nema ni zagrljaja, nema ni neke ohrabrenja, nema ni darova, nema ničega. Ma okači ti to mačkore. Kakva je to ljubav? Bog nije samo pričao s neba od ozgor da nas ljubi, nego Bog je ljubio da je dao. Pazite sada, kad Bog daje, Bog ne daje samo u jednom trenutku, u jednom vremenu. Pa da se sjećamo, ono, sjećate se onih dana kad je Bog dao. A, kako je to bilo dobro. Bog kada daje, on daje. Djelo koje on dao kroz svog Isusa Krista, ono djeluje i govori i danas. Ono protresa srce. Prije 20 godina je protreslo mene iz korijena. Danas, ovog trenutka, nekoga trese i protresa.
to dijelo koje je Bog dao kroz svog sina. Nedavno pastor Damir Špoljarić, predsjednik pokreta Evanđelsko Pentakostne crkve u Hrvatskoj, mi je poslao slike, bio u Brazilu, na dan kada se krstilo, znate li koliko ljudi? Možda li pogoditi ko? 10.000 ljudi. Čuo se već. 10.000 ljudi. Prepsivo je, nema veze. Prizna se. 10.000 ljudi. Zašto? Jer ih je Božije dijelo u njegovom sinu protreslo njihovu dubinu. I Bog je taj koji daje. Bog je žrtvovao sve u odnosu da mi ne moramo žrtvovati ništa naspram našeg odnosa sa njim. Morate ovo čuti još jedan put. Znam da ste čuli prošlu nedjelju. Bog je dao sve da mi ne moramo davati više ikad išta. Išta žrtvati da bi naš odnos sa njim mogao biti uvijek čist, ispravan. Bez obzira kako smo mi. Bez obzira kako smo. Jeste li jutros ustali se u grijehu? Jeste li se jutros posuđali u autu? Jeste li jutros nešto pomislili, uradili? Nema veze. Bog je dao svog sina da više nikad ne morate žrtvovati ništa, nego da kroz sina njegovog imamo taj odnos. Ali Bog očekuje dijela ljubavi da se događaju kroz nas. Ne da bi mi imali taj odnos, nego da bi on kroz ovaj odnos dotakao svijet. To je naš Bog. Ništa ne moramo učiniti da mu udovoljimo. Evo nove godine, ja znam da sad imamo kušnju da kažemo bit ćemo bolji, možda ove godine ću biti bolji. Biću bolji otac, bit ću bolji muž, bit ću bolji pastor. Bože, bit ću bolji pastor ove godine. Čitat ću više, molit ću više. Ništa ja ne moram. Ništa mi ne moramo u tom odnosu sa njim da bi se njemu svidjeli. Ali Bog želi da kroz ovaj odnos, kroz naša djela, da dotakne ovaj svijet. I o tome ćemo danas malo više govoriti. Zato kaže da oni koji vjeruju imaju spasenje po sinu. Sve ono što nas veže, sve ono što je ljeplo, jeste naša vjera. Jeste naša vjera. Rekli smo zadnji put da Biblija nije knjiga pravila i regula. Ja gledam, ja često čitam Bibliju šta moram, šta ne moram činiti, šta smijem, šta ne smijem. Joj, da se ne bi ogriješio, nek da ne bi pogriješio, da budem bolji, da budem vaki. Biblija nije knjiga regula i pravila. Iako ne stoji unutra. Bibliju moramo čitati kao knjigu obećanja. I vjeru našu da stavljamo u Božja obećanja. Kroz te naočale sve se mijenja. Naš Bog, mi u njemu i cijeli svijet oko nas. Kada gledamo kao njegovu knjigu, kao knjigu obećanja koje dolaze, jer kraljevstvo nebesko preplavlja ovaj svijet, jer kraljevstvo nebesko je nadohvat ruke i njegovo obećanje su ona koja dolaze i koja preplavljuju. Nekad kao valovima, nekad je suša, nekad je obilato. Ali naše srce vjeri koje gledaju konstantno na njega i očekujemo njegova obećanja. I pazite sad, zadnji put sam nabrajao obećanja, ali evo jedno koje nisam, a ima Biblija puno obećanja. U 1. Ivanovoj 5.11.13 kaže ovako, a ovo je svjedočanstvo. Aj vidi, možda Bog nešto govori danas. A ovo je to svjedočanstvo. Bog je nama dao život vječni i taj je život u sinu njegovu. Tko ima sina, ima život. Tko nema sina Božijeg, nema života. Ovo napisah vama koji vjerujete u ima sina Božijega, da biste znali da imate život vječni i da biste vjerovali u ime sina Božijeg. Ovo je obećanje onima koji imaju sin. Oni koji nemaju sina ne mogu ni razumjeti o čemu se ovdje piše. Jer ne možemo bez sina razumjeti ni njegovu riječ. Prvo nam treba sin i spasenje, a onda tek ljudi pokušavaju
čitati Bibliju ne bi li skontali. I onda kad skontaju tko je sin, kad njega prihvate, onda razumiju Bibliju i šta je poruka obećanja u Bibliji. Tko ima sina, ima život. I ono danas o čemu ćemo govoriti jeste iz ovih stihova koje smo rekli, kaže da je Bog ljubio tako svijet, da je dao svog jedinorođenca, da nijedan koji u njega vjeruje ne pogine, nego da ima život vječni. I danas ćemo govoriti o životu vječnove. Jer je važno da razumijemo šta je život vječni. I kao prvo, poenta nisu ni djela u ovom stihu kad govori da je Bog ljubio tako svijet, da je dao sina. Poenta je u životu vječnome. Bog je sve to učinio da bi mi imali vječni život. Nije uvez toga šta mi treba, kako mi trebamo ljubiti, nije poenta u tome kako mi bi trebali davati, iako se očekuje to iz naših života, poenta u tome da jedan dan kad se okrenemo iza sebe, znači nije nam fokus na tome, nego kad se okrenemo iza sebe, da vidimo djela Božije ljubavi. Da vidimo gdje jesmo. Razumijete? Mi se često fokusiramo da ljubimo, jer nam Bog kaže da ljubimo, da činimo ispravne stvari i ti se lomiš oko toga i onda iza sebe se okreneš i vidiš svega i svačega. Nekad ljudi su ubijali poradi ljubavi, poradi toga da činili su svakakve stvari, da nešto učine za Boga. Nama je fokus kad se dok hodamo, jedan dan kad se okrenemo, a vidimo da su nas sjedla djela ljubavi iza nas. A kako to možemo napraviti? Ne tako što smo fokusirani sutra da molimo, da dajemo, da činimo više, nego da se fokusiramo na sina. Jer tko ima sina, ima život. Tajna, ako smijem tako reći, tajna evanđelja, tajna dobre vijesti je upravo u sinu. Zato mi proslavljamo Božić. Zato imamo život u njemu. Zato kad je naš fokus na njemu, da njega poznajemo, da njega čujemo, da njega slijedimo, da budemo kao Isus. Kad je naš fokus svaki dan na njemu, ne na stvarnostima ovoga svijeta, ne na tome da mi budemo bolji, nego da vidimo kakav je on i kako on može još više djelovati u meni. Kad smo fokusirani na njega jedan dan, kad se okrenimo za sebe, vidit ćemo silna djela ljubavi iza nas. A nismo se ni trudili. Zašto? Jer smo bili kanali agapea. Onoga što sin čini u svijetu. Jer naše pouzdanje u vječnost i vječni život nije u našim djelima, nego u njegovom djelu. Zato kaže Isus, Pavle kaže, ludi Galačani, kaže, počeli ste duhom, a završavate u tijelu. Nije da se trudimo mi, nego da dozvolimo da duh Krista Isusa djeluje kroz nas. Da djeluje kroz nas. I onda će slijediti kroz naš život djela ljubavi, radosti, mira, strpljivosti, blagosti, dobrote, vjere, krotkosti, uzdržljivosti koji su plodovi Duha Svetoga. Postavlja se pitanje onda što je život vječni? I želim da znamo i da odgovorimo na to pitanje. Ivan kad piše evanđelju 17. glavi, on odgovara na to pitanje. Jer on piše Isusove riječi. I kaže, ta Isus izgovori, pa podiže oči svoje k nebu i reče. Oče, došao je čas, kad govori i navješta svoju smrt. Proslavi sina svojega, da i sin tvoj proslavi tebe. Kao što si mu dao vlast nad svakim tijelom, da svima koje si mu dao, dade život vječni. I onda pazite riječi, treći redak. A ovo je vječni život. Da spoznaju tebe,
jedinog istinitog Boga i onoga koga si poslao, Isusa Krista. Amen. Život vječni nije kad umreš pa ideš u život vječni. I to je što mnogi ljudi su zavarani. Ja sam bio isto na tom mjestu. Ne razumijevajući šta Biblija govori o tome, nego razumijevajući kako ovaj svijet predstavlja šta je život vječni. Eto, budi dobar, čini jedan dan, kad umreš, ideš u vječni život. Ne. Život vječni počinje danas ili onog dana kada si spoznao Isusa Krista cijelim svojim srcem. Tad počinje novi život, vječni život. Zato se to zove nanovorođenje. Jer se budimo duhovno u duhovni svijet koji paralelno postoji sa ovim svijetom. Samo ovaj svijet i ovaj život ima svoje okvire, a duhovni život na koji se rađamo i duhovni svijet nema svoje okvire. Ovo tijelo ide u propast, ali se mi rađamo na novo da bi taj unutarnji čovjek živio u vječnost. To je tajna života vječnoga. Spoznati jedinog onoga koji jeste istina, put i život, koji daje život svima nama. Vječni život nije fizičko mjesto, nego spoznaja onoga koji daje život. I ne počinje taj vječni život sa fizičkom smrću, nego se počinje sa duhovnim probuđenjem. Isus je nosilac tog života. U Edenu su postojali dva stabla. Stablo života, što je Krist, i stablo spoznaje dobra i zla. Mi pojedošmo sa Adamom zajedno s tog drveta i još danas mnogi se hrane s tog drveta. A mi nanovo se rađamo, ne da jedemo više šta je dobro, šta je zlo, šta smijem, šta ne smijem, šta moram, šta ne moram, nego se rađamo nanovo da jedemo sa drveta života. Jer dok gledamo i jedemo s tog drveta, jer on je naš kruh svagdanji, i za nas će ostajati dobra djela koja će nositi duh njegov kroz nas i zbog kojeg će se slaviti njegovo ime, a blagoslovi će teći kroz naše živote. Kada govorimo o vječnome životu, onda vječni život koji donosi Krist jeste kralj. I onda moramo poznavati njegovo kraljevstvo. Vječni život, kad Biblija govori, ili kraljevstvo nebesko, to je ista stvar. Da bi poznavali njegovo kraljevstvo, je duhovno kraljevstvo. Ako poznajemo kralja, onda poznajemo i kakvo je njegovo kraljevstvo. Ako poznajete domaćicu, kad uđete u njenu, ili domaćina, kad uđete u njihovu kuću, vi ćete prepoznati njihovu kuću prema njihovoj osobnosti. Ili ako upoznate njihovu kuću, kad uđete u nečiju kuću, odmah ćete prepoznati kakav je i domaćin ili domaćica. Jer kad uđete u kuću koja je nered, koja je sve prljavo, koja je ovako, onako, sve ti to priča. Sve ti to priča. Tako isto, ako poznajemo kralja, onda poznajemo njegovo kraljevstvo. Ili ako poznajemo njegovo kraljevstvo, onda ćemo poznavati kralja. Zato Biblija puno, puno govori o kraljevstvu nebeskom. Isus puno je govorio, kaže, kraljevstvo nebesko je na dohvat ruke, kraljevstvo je nebesko kao ovo, kraljevstvo je nebesko kao ono. Isus je puno pričao o tome da upoznamo kraljevstvo da bi prepoznali kralja. I kakvo je njegovo kraljevstvo. I uistinu ja ovu 18. godinu želim da provedem puno vremena proučavajući kroz riječ Božju. Nešto me vuče da proučavam što više o kraljevstvu nebeskom. Tako da vjerojatno ćemo i propovijedati više o tome. Da učimo, ja i da učimo svi zajedno kakvo je to kraljevstvo. Da bolje poznajemo kralja. Jer kraljevstvo nebesko je stvarno kraljevstvo. I Bog obećanje nam daje kroz njega. A Bog ispunja svoje obećanje. To je ključ.
Mi nekad molimo, Bože, daj ovo, daj ono, daj ono. Dadne nam Bog nekad, jer smo ko nekad ona starica koja ustrajno je kaže, mola, pa ajde, dadni joj. Jednom sam slušao jednog propoveda koji kaže, ne treba ni ustrajavati u svemu. Jer ne znamo. Zato trebamo moliti, Bože, na kraju budi tvoja volja, ne moja. I uistinu treba moliti, Bože, ne bude volja tvoja na kraju. Jer da sve Bog ispunio što sam ja molio, ne bi bilo sve dobro. Ali me strah da ne izgubim njegove blagoslove i puteve, onda kažem, Bože, na kraju nek je tvoja volja. A Bog ima najbolju i savršenu volju za nas. I Bog ima obećanja nad našim životima i On ispunja obećanja nad našim životima. Zato je dobro kad imamo ljude koji imaju dar proroštva i kad prorokuje nad nama. Da odjedanput iz tišine progovori glas Božji i da čujemo ta obećanja, da nas protresu. I onda ih treba pisati i ponovo slušati. I normalno treba prorok ispitivati jer znaju oni svašta nekad reći. Ali imaju neke stvari koje stoje tu, stoje na tvojim životom, ponavljaju se. Taj poziv Božji. A mi možemo do njega za 40 dana ili 40 godina. Obećanja Božja. I onda vjeruješ u njih. A kaže Biblija, a pravednik će živjeti od vjere. I primat će po vjeri. Nećemo mi primati po našoj dobroti. Nikakve veze. Ima ljudi koji žive totalno neki život, ti kad ih gledaš, ne znam kako su oni kršćani. Nekakvi djeluju raskalašeni, ovakvi, onakvi. Ali po vjeri primaju tolike obilja, objava, darova nebeski, blagoslovljene živote imaju, materijalnog, svega i svačega. I onda se pitaš, ko smo mi da sudimo? Mi primamo po našoj vjeri. Ja u svom životu mogu prepoznati svaku fazu života kad mi je vjera bila velika i kad se izlijevalo obilato na moj život, na službu, na dom moj i dana kada je na kapaljku dolazilo. I dana kada su moljci proglizali i kada je teklo vani. I zato sam odlučio zaokrenuti stvari u mom životu. Želim živjeti vjeru u obećanjima Božjima. Jer Bog je obećao onima koji vjeruju u Sina njegovog da imaju vječni život. To nije onaj život kad umreš, nego to je život koji živiš danas sa njim. A Krist kaže, ja vam dajem život vječni, ja vam dajem život, puninu života. Onaj koji se preplavljuje. Naš je problem što mi pođemo u taj život preplavljivanja, gledati prvo materijalne stvari. Ali kaže Isus, tražite prvo kraljevstvo nebesko. A to će vam se i nadodati. Ne možemo doći do nečega na pogrešan način. Jer postoje pravila i vlast zakoni koji vladaju, duhovni zakon ili zakoni kraljevstva nebeskoga. Zato moramo svoj fokus staviti na pravo mjesto. A to je u Krista. Nije važno gdje smo, nego je važno s kim smo. Možete čuti ovo? Nije važno gdje smo. E, da nisam u Bosni, da sam negdje, možda na zapadu. E, da nisam u ovome braku, da sam možda s nekog drugim ili s nekom drugom. E, da nisam na ovom radnom mjestu, da sam možda negdje drugo. E, da nisam u ovoj crkvi, nego da sam možda u nekoj drugoj. Nije važno gdje smo, nego s kim smo. A kad smo s njim, onda i svi i sve oko nas mijenja formu i način na koje stvari vidimo. Postoje tri stvari. I s ovim polako završava. Tri stvari kad govorimo o vječnom životu koje trebamo prepoznati. Vječni život, kraljevstvo nebesko je tu, nadohvat ruke. Trebamo ga prvo spoznati, istraživati i živjeti. Kraljevstvo ili vječni život, trebamo ga
spoznati. Neko uvijek ima okolo ko hoda i govori riječ Božju, baca ga kao sjeme. Kao sjeme koje pada na plodno ili neplodno tlo. I naš život jednog dana, moj, bio je slomljen, prekopan, a šovon, iskrčen, iščupan. Ja sam mislio da sam razvaljen i da nema budućnosti za mene. A onda je sjeme riječi njegove palo na to plodno tlo. I rodio se novi život. Nemojmo gledati da je svako zlo za zlo i da je svako dobro za dobro. Nego gledajmo na onoga koji je tvorac i dozvolimo njemu da on u svakoj sezoni našeg života se proslavi kao kralj. Ma Psalam 23, predivan, kaže David, štap i palica tvoja su utjeha meni. Zamislite kad odraste, kao odrastao čovjek, da kažete svojim roditeljima, hvala ti za šipku, hvala ti za onaj šamar, hvala ti što si me ono zakosil, za uši počupo, što si me nogom u dupe maznu, što mi nisi dao tamo ili nisi dala vamo. Svi smo mi koji smo odrasli došli na ta mjesta da kažemo hvala ti Bože. Hvala ti oče ili hvala ti majko. I ovo danas, zašto mi danas kad smo odrasli ne razumijemo i danas kroz stvari koje prolazimo na njegov štap i njegova palca su utjeha nama. Zato njegovo sjeme, kad važno je da padne na plodno tlo i onda se neko na novo rodi. Ili mi zalutamo od Gospoda, ali onda dođe, polomimo se i opet ta njegova riječ ponovo nas pokrene. Mada moramo razumjeti, kada jednom iskusiš milost pa zalutaš, puno se teže vratiti. Tu je potrebno da i mi dnevno se borimo, da se odupiremo đavlu, približavamo Bogu, a je Bog će se približiti k nama. Ja kad sam se na novo rodio iz početka je bilo ono danima, mjesecima, mene je nosilo, svi oni koji su u Mostaru bili znaju tada, mene je nosilo, ljudi, ovi prijatelji koji su znali da se prije droge, ono smisla se ja nekoj drogi za glavi, da me nije ni pustilo više. Istina, oni kažu, čim se zadnji puk pukao, šta te to nosi toliko, ja govorim Duhom Svetim. I Biblija kaže, ne opijajte se vinom, nego Duhom Svetim. I to je najbolje što možeš iskusiti u svom životu. Ali trebamo okrenuti se da ta spoznaja je uvijek svježa, uvijek nova. Vječni život ulazi se spoznajom tko jeste naš Isus Krist. Druga stvar, trebamo istraživati. Kada spoznaš, to je samo pronalaženje mjesta gdje blago leži. Znači, kad spoznaš, kad doživiš to svojim srcem i umom, to je samo spoznaje da znaš gdje blago leži. Onda ga treba kopati. Pastorova žena, Moldavku, u Americi smo je sreli i samo smo čaj popili i za to vrijeme žena je par bisera nam poklonila koje ona iskopala. Jedno od tih je bilo, kaže, ja sam se pitala vas Bogu, Bože moj, zašto to ti govoriš kada, kaže, tražite pa naćete, molite pa ćete dobiti, kucajte pa ću vas, zašto moram? Zašto mi to moramo? I ona kaže, Bog je njoj odgovorio, no je ta tako shvatila i za mene je to bio bisar. Kaže, Bog rekao, spasenje je besplatno. Ali zlato, dijamanti, biseri moraju se kopati. Moramo ih iskopati. Zato onaj kaže kada je pronašao, kaže, njivu na kojoj leži blago, sve je prodao, kupio njivu i onda kopao je svoje blago. Zato Bog želi da mi ne samo primili smo spasenje. Ja sam mislio da će mene nositi ono kad sam se obratio, čitav život onako, ono, na krilima, srebrenim krilima.
I ako ne razumiješ da moraš početi kopati, onda jednostavno ono, sve što visoko leti i nisko pada. Jednom smo u Švedskoj bili, na travi smo sigrali i skakali ono, sa Šveđanima gori i to nisam onako visok mršav zaletio i klizava trava, vlaga velika i pade, kaže Loren. Kako ne rekao Loren? Sve što visoko, kaže, padne nisko, kaže. Se... Kaže, što su više niži padaju. Pa su smo smijali. Moramo razumjeti da zlato, dijamante, bisir je kraljevstva Božjega. Moramo kopati, moramo istraživati. I treća stvar je živjeti. Nama je Bog dao vječni život. Ne da stalno umiremo sebi, nego da živimo Bogu. I ja sam dugo vremena pogrešnu teologiju i propovjed imao, moramo umrijeti sebi, umrijeti sebi. Mi smo s Kristom jednom umrli i mrtvi smo. I dok si god okrenut smrti i kajanju i grijehu, ti si stalno u grijehu. Trudu da nešto. Normalno, kad imaš grijeh, treba ga okajati, nema tu priče. Ali ti ćeš stalno biti u grijehu ako si fokusiran na grijeh. Ali ako živiš Krista i ako imaš njega pred sobom, ti ne možeš skrenuti s puta. Ako svaki dan ti je on pred očima, njegova riječ, njegova slava, njegovo vodstvo, njegovo djelo Duha Svetog u tebi. Ja se sjećam na početku dana, pođe mi riječ naopako da kaže, jer u meni je bilo ono starinski psovke, ružne riječi. On bi me odmah podsjetio. Ja sam se molio, Gospode, stavi mi stražara, da više ne psuje. I onda jedan put čim pođe vani, Duh Sveti to pominje i ti ono, ne daš. Djelo Duha Svetoga će biti u nama kad se okrenemo ka izvoru života. I kad tražimo njega pred našim očima. Nema ono moram u crkvu, moram ovo, ne moraš ništa, sjedi kući. Ali kada je djelo Duha Svetog u tebi, onda vučete. Isto ko kad si žedan pa te vuče da popiješ čašu vode, i kad si gladan da pojedeš nešto, i kad ti se spava, ideš da spavaš. Tako te Duh Sveti vuče, život te vuče. Jer želiš imati život koji te ozari iznutra, koji te raduje. Zato trudim se više da ne gledam da je moja čaša poluprazna, nego da je moja čaša polupuna. Mi se moramo učiti gledati, ja se moram učiti gledati da prepoznajem Krista i njegovo djelo u svakom danu. Jer kad se ustanem, samo vidim naopako. Vidim gdje je djeca cipel ostala, gdje je onaj ostavio ono, gdje je onaj ono, gdje je onaj prašinu ovdje, nered ovdje. To je prirodno da vidimo loše stvari u nama. Ali da vidimo dobro djelo Kristovo svaki dan, to se moramo učiti gledati, učiti živjeti takav život. Pronalaziti, Gospode, što je to što ti činiš danas? Gdje si ti, gdje je tvoje dobro danas? Ima dana kada sam znao tu slaviti, trudit se da vidim nešto i ne vidim ništa. Ali kako učim više gledati Kristovo djelo, pođem u slavljenje i samo vidim dobrotu Božju. Samo vidim dobrotu Božju. Pitam se, kako ovo? Toliko dobrota Božja oko mene. I vidim, bila je jučer. Samo sam ja slijep bio. Samo sam ja gluh bio. Vidite, postoji život i iza križa. Isus je uskrsnuo i on je s nama. A mi često život provodimo pod križem. Križ je simbol smrti i života. Zavisi što mi izabiremo u njemu. Možeš jednom umrijeti i živjeti za Krista. Ili možeš cijeli život umirati u nadi da ćeš opet živjeti. To je izbor koji nam je Bog dao. I ako dozvolimo da gledamo njega i da hodamo za njim i da njegovo djelo je u nama svaki dan, jedan dan kad se okrenemo,
i za sebe, vidjet ćemo da Bog čini nešto novo. Djela ljubavi i dobra djela. Djela ljubavi i djela dobra oko nas nisu naš fokus rada, nego naš test kako slijedimo Krista. Jel me razumijete? Kad se okrenete i vidite da su oni za vama, znači ja s Kristom dobro hodam. A kad se okreneš iza sebe i vidiš godinu iza sebe i nije dobra bila, ako smo sad na kraju godine pa radimo inventure, negdje sam promašio. Bože, popravi moj vid. Popravi moj sluh. Daj mi ponovo duha Tvojega. Ja želim ponovo za Tobom. I onda kad se okrenem za mjesec, dva, vidim, dobro, ide bolje. Jer Bog želi živjeti kroz nas, a da mi živimo punini života u njemu. Zato danas, za kraj, želim da molimo jednu posebnu stvar. Ja želim moliti za sviju nas da uistinu mi imamo takav život iz koji će biti ne samo ispunjen. Znate, mi kad se obratimo, mi primimo Duha Svetoga, ali to nije dovoljno. Mi trebamo biti kanali da se izvori žive, da Duh Sveti preplavljuje iz našega života. Da jednostavno iz nas izvire njegov život. I želim jutros moliti da ova 2018. godina bude takva godina gdje će život Boži, vječni život, preplavljivati oko nas. Bez nekakvog našeg truda. Jednostavno hodite i ljudi kažu, šta je s tobom, ti si nešto drugačiji. Ti si mi nešto druga. Šta je to? Šta si ja iz tvog života? Jeste ikad imali takva svjedočanstva? Sjećate li se toga? Ja se sjećam u mom životu. Što si ti neki sjaja, nešto pozitivno u te, ti si tako nešto. O, nisam ja, to je Krist u mom životu. To je Krist u vašem životu. 18. godina Bog želi da bude godina gdje će se život i punina života prepoznati. To je ono molitva koju želim danas moliti za sviju nas. Ali ima jedna stvar dok budemo molili. Neće novo vino u stare mjehove. Razumijete? Kako mi možemo se nove mjehove raditi? Mi znamo na novo rođenje novi mjeh. Ali da bi se čaša prelila i da bi ona prepljivavala se, mi moramo dozvoliti da Duh Božji, da Isus Krist zađe u svako područje našega života. Pozvat ga. Ne možemo mi to iskontrolirati ili nešto ga nametnuti, nego ga samo pozvat. Dođi Kriste. Dođi Bože moj, dođi u moj ponos, dođi u moj grijeh, dođi u moju ovisnost, dođi u moju slabost, dođi u moj um, brat pokaziva. Amen. Dođi Gospode. Dođi, obnovi me od glave do pete. Obnovi me. Obnovi potpuno. Promijeni potpuno sistem na koji vidim, sistem na koji čujem, sistem na koji razmišljam. Promijeni me, Gospode. Ja bez tebe ne mogu. Ja kad sam počeo govoriti, ja ne mogu, trebam te, počelo se mijenjati u mom životu stvari. I počeo je život ulaziti u mene. I vi to možete primijetiti, moje propovjede su drugačije, moj pogled, moj osmijeh je drugačiji. Prošle godine u ova doba nije ni blizu bio takav. Bog je Bog nove nade. Nove milosti. I Bog nam daje 2018. kao godinu nove milosti. Možemo li pognuti svoje glave? Na vama je koliko ćete ga pozvati u svoj život. Skoristite ovaj trenutak. Nemojte, molim vas, dozvoliti da prođe u tišini, da nas neprijatelj zavara. Bog je danas otvorio nebesa da čujemo i razumijemo šta trebamo napraviti. I On želi duha izliti svojeg u vas. Duh života Kristovoga. U svako područje. Haleluja. Duše Sveti, dođi. Molim te, Gospodine, izli sada
Dotakni sada svako naše područje, Bože moj. Vidiš, Gospode, sada ove molitve. Molitve kad molimo, Bože moj, da dotakneš naše slabosti, područja o kojim smo ovisni, gdje ne znamo kako našu depresiju, tugu, strahove, kako da ih iskontroliramo. I onda činimo grijeh, ovisnosti, bilo šta u našem životu. Ti, Bože moj, poznaješ na područja gdje smo kratka fitilja, brzo planemo, brzo se naljutimo, brzo izgovorimo. O, Gospode, dođi u ta područja naših života. Iscijeli tu nesigurnost, iscijeli te povrede i donesi duh života u našim srcima, Gospode. O, Kristus. Odnesi, Gospode, Tvoja ljubav neka odnese svaki strah iz nas. Haleluja. Gospode moja, Ti znaš ona momente, trenutke kad se zatvaramo u sebe. Kada jednostavno smo nesigurni, zatvaramo se u sebe, u tišine. I onda tu smo, a nema nas. Dođi, Duše Sveti. Otključaj nas, osnaži nas da mi izađemo vani, Gospode, smjelo i hrabro. Da ovaj život ne prolazi kraj nas, nego da živimo život u punini. Da ga u Tebi istražujemo. Bez straha, hoćemo li negdje se ispotaknuti, isprljati, jer Ti si nam pred očima. Ti si kao Petru, kad je iskoračio iz broda, bio tu da pružiš ruku, pružit ćeš i nama i pružaš je i dan danas. Dođi, Gospode, u svaki strah. Dođi, Gospode, u svako područje. Dođi, Bože moj, u naša razočarenja, nezadovoljstva, Gospode, kada ogovaramo, prigovaramo, mrmljamo, žvrnjamo okolo. Dođi, Gospode, uđi u naše razočarenja, mrmljanja, i daj nam, Gospode, da možemo zaustaviti se, Oče nebeski, zaustaviti se. Ketula, bahena, savuena, hatokuja. Stavi stražare, Bože moj, na naša srca, na naša usta, na naš um, na naše oči, Bože moj. I molim te, Gospode, još ovu stvar za danas. Daj nam oči koje će gledati Tvoja djela, da bi naša usta bila proročka usta koja proklamiraju Tvoja djela. Ne, Gospode, da gledamo šta ovaj svijet čini i kuda ovaj svijet tude, pa da naša usta proklamiraju ono što đavo radi. Kako je sve naopako, sve navalja, niko nije dobar i ništa nema dobro na ovom svijetu. Neka takve riječi i takve proklamacije, takva proroštva, neka budu ovdog trenutka slomljena krvlju Kristovom u ovome domu, u imenu Isusa Krista. I neka Duh Tvoj Sveti, Gospode, potakne u nama da vidimo i proklamiramo ono što Ti činiš. Na slavu i hvalu Tvom imenu, a na puninu života vječnoga. Danas, sutra i na vijeke u našim životima. Amen.